Zagorje moje, otkud ljepote tvoje, aj to u tebi ima i čini nas ponosnima. Drage pedašice, prištimani pedaši, u današnjoj emisiji pogledajte redovno izvješće Stožera za civilnu zaštitu Krapinsko-zagorske županije u vezi koronavirusa. Bili smo i na otpiranju izložbe v Krapini pod nazivom Ukraden cvijet. Budite s nami, lučite nas. Evo, lijep pozdrav danas. Kao što smo rekli, svaki dan ćemo ili izdati priopćenje ili sazvati presicu nakon stožera, i danas imali smo stožer u užem timu. Evo, kao što vidi, bili su samo zdravstveni djelatnici. Ono što moramo napomenuti da od jučer do danas u bolnici nema novo pozitivni, tako da evo, s tom slučaju možemo reći da smo zadovoljni. Ono što smo danas na stožeru dogovorili, savjetovali se međusobno, tako da ćemo također sutra imati stožer i vidjeti što će biti dalje. Pratimo situacije, priopćenja redovito dajemo i dobivamo iz Stožera civilne zaštite Republike Hrvatske. Ono što je upravo i aktualno, evo, vlada zasjeda, Sabor je donio odluku o većim ovlastima, ovlasti stožera civilne zaštite Republike Hrvatske, tako da očekujemo da ćemo u idućim danima dobiti više naputaka i više odluka, a ne preporuka, i morat ćemo djelovati. Ono što je isto bitno, jučerašnjim danom Centar 112 je aktivirao i sazvao sve stožere općina i gradova, tako da su i oni u pripravnosti. Evo, stanje je zapravo od jučer, s obzirom da smo ujutro imali ovdje jučer stožer civilne zaštite, imali smo zapravo, objavili smo da imamo prvog zaraženog. Mi smo u tijekom popodne oko 2 sata dobili nalaze za dvoje testiranih koji se nalaze u prostoru izolacije, za majku i sina, koji su bili pozitivni. Ono što je bitno za reći, da se sve troje osjeća dobro. Evo, danas pacijenti nemaju temperaturu. Jedna majka koja je iz starije godišta, 80 godina ima, ona ima temperaturu 37, svi su dobrog općeg stanja, pod nadzorom su, evo, tako da se nadamo da će sve proći u najboljem redu. Ono što, pacijent koji je došao zapravo prvi, s obzirom da je boravio u Austriji od 6.3. zapravo došao k nama 15. kad mu nije bilo dobro, mi smo da ta inkubacija se zapravo približava i kraju, pa s obzirom da nije imao jučer temperaturu, danas nema temperaturu, ako neće imati sutra temperaturu, ići će na testiranje, pa se nadamo da će, evo, biti pozitivni vijesti, da ćemo imati uskoro i pacijenta koji će biti zdrav. Tako da, evo, pratimo situaciju. Mislim da je situacija pod kontrolom, i ono što je najbitnije za reći, a zapravo to sam rekao i jučer i ponavljam cijelo vrijeme, da se pacijenti javljaju telefonom, da nalaze u hitni bolnički prijem, tako da se situacija stvari pod kontrolom. Ono što je zapravo naslijedi u budućnosti, mi smo u nekom postupku daljnjeg proširenja naših kapaciteta, i zapravo dolje u prostoru fizikalne terapije ćemo napraviti odjel za pacijente koji imaju koronavirus, tako da, evo, to smo u nekom postupku, pa ćete i na vrijeme biti obaviješteni o tome. Čuli ste od ravnatelja bolnice, dakle, od jučer imamo, znači jučer su bila 2 još slučaja. Znači, cilj epidemiologa je sada pronaći bliske kontakte tih oboljelih. Mi smo sad to uspjeli ih locirati. Oni su, znači, pod našim nadzorom. I drugo, primijetio sam zapravo jučer i danas da se ipak ljudi su se počeli pridržavati uputa. Manje ljudi vani, manje se okupljaju. Dakle, ipak koriste ono što stalno ponavljamo. Izbjegavajte bliske kontakte, perite ruke, budite, pogotovo stari ljudi, pazite na sebe, pazite na druge, naravno. Budite na neki način što više doma, izolirani od drugih, jer za njih je to zapravo, može biti ozbiljno, ali za ove druge, znači, koji mogu biti nosioci i širitelji virusa, je bitno, znači, da budu disciplinirani, znači da drže razmak, da izbjegavaju rukovanje, da peru ruke obavezno nakon povratka izvana. Naravno, boravak na friškom zraku je poželjan, jer koncentracija virusa je vani
znatno manja, ali kad dođu doma obavezno si moraju oprati ruke i ne kontaktirati sa nepoznatim ljudima, ono držati taj razmak koji smo nekad stalno naglašavamo da je 2 metra. Ja vam želim obavijestiti vas ispred Doma zdravlja Krapinsko-zagorske županije da je oformljena ambulanta, izdvojena ambulanta za prihvat i obraćanje naših pacijenata koji sumnjaju da su možda zaraženi ili bili u kontaktu sa koronavirusom, odnosno otvorena je za sve naše pacijente, sugrađane koji su prehlađeni i koji žele razgovarati sa našim liječnikom da dobe uputstva kuda i kamo se trebaju javiti. Ordinacija je otvorena u ambulanti Oroslavlje prema svim onim uputstvima koji smo dobili iz kriznog stožera Ministarstva zdravstva. Za sad liječnik radi samo trijažu preko stakla. Dobili smo i 2 ova odjela antivirusna i za sada naš liječnik ne pregledava pacijente. Znači on ili preko telefona dobiva obavijest, poziv od našeg pacijenta ili ako dođe tamo razgovaraju preko staklenih vrata i daje uputstva, znači uzima podatke, daje mu, može mu dati preporuku za samoizolaciju i da se javi svome obiteljskom liječniku koji prema sadašnjim uputstvima koji smo dobili od stožera, to je liječnik će pratiti njegovo zdravstveno stanje i ako prosudi da je došlo do pogoršanja ili ako se razvila slika, kakva klinička slika, znači javlja se na dežurni telefon Opće bolnice Zabok ili epidemiologa s kojim dogovara da li je potreban transport u opću bolnicu da bi došlo do testiranja takvoga pacijenta. To je ono novo i ja molim naše sugrađane i sve naše pacijente da se isključivo javljaju telefonom ili ako dođu tamo, imaju zvonce, pozvone i sve ostalo uputstva, reći će i se medicinska sestra i liječnik koji je u dežurstvu. Zaboravila sam reći da ambulanta radi 24 sata, znači liječnici su po abecednom redu, tako sad je dogovor među nama i radit će, ako će biti potrebno, otvorit će se još koja ambulanta. Sada je prilika da pozovem sve naše sugrađane da isključivo radi bilo kojeg problema javljaju se svom nadležnom liječniku i to preko telefona, dogovaraju preglede i dobivaju savjete. Ono što se tiče kronične terapije, svi znamo, to se naručuje telefonski, dolazi se u ljekarnu, tako da u ovoj situaciji, ako baš nije prijeko potrebno, molim pacijente da ne dolaze u naše ambulante, da ne bi došlo do širenja infekcija, zaraza. Tako da, velim, svi moramo biti odgovorni u ovom trenutku. Znači, sve ono što se može riješiti preko telefona, što možemo odgoditi za mjesec dana, budimo strpljivi da ne bi došlo do još gore situacije nego što je sada. Najvažnija je preventiva, sve ostalo može pričekati. Kad čovjek pogleda ovu izložbu udruge Ama Artemis Zagreba, zapravo cvijeće svud oko nas, zašto cvijeće? Pa dobro, tema mi je bila meni nekak nametnuta, cvijeće. Pošto se cvijeće jako često slika, a pošto sam ja htjela neki novi način, onda sam se sjetila secesije, to je kraj 19. početak 20. stoljeća, kad su se od klasicizma htjeli umjetnici odmaknuti na jedan sasvim drugi i nov način. E pa sad 100 godina iza, nisam htjela da se kopira secesija, sam htjela da nešto iz secesije izvade i sasvim na nov način to prikažu. Pa sad koliko smo uspjeli, to ćete vidjeti. Kad čovjek zapravo govori o toj secesiji, koje su njezine odrednice bile najvažnije? A odrednice, pa prvo, evo ga, rekla sam da se odmakne od nekakvog klasicizma. Onda je iza toga bilo jako važno da se, da se doda bilje, pogotovo cvijeće sa viticima, dakle to su bili ornamentalni stil, tu imate jako jake predstavnike kao što su Muha i ovaj Klimt, imamo kod nas Bukovca koje nije
potpuno secesija, ali ima naglašene stvari, imamo i našu Slavu Raška, evo imamo i naših puno umjetnika. E šta se sad tu događa? Da se više radi plošno, da nema toliko dubine, da se u cijeli taj sliku unosi ornament, ornamentalno vitica, crta, ploha, boja koja je sasvim drugačija od prije i da se nalaze novi motivi. Kako ste vi sama zadovoljna s ovom izložbom? Jesu li vas slušali članovi udruge? Na neki način jesu. Mi smo malo analizirali, evo sad sam toliko uzbuđena da se najosnovnije stvari ne mogu pribrati. Na neki način su me slušali, neki su se jako u to uživjeli, ali meni su bili interesantni oni koji su u svoj način slikanja pokušali unijeti nešto od secesije. To sam ih htjela da ne unose cijelu secesiju, nego da se u njihovom načinu nešto iz te secesije pojavi. I da to bude nakon 100 godina one promjene, neka naša sad mala promjena u promatranju. Sad koliko smo mi to, neki su to više uspjeli, neki su manje uspjeli, ali mi sasvim, jako mi je drago da su se uspjeli upustiti u takvo jedno istraživanje i novo razmišljanje. Jer to je trebalo malo proučiti i razmišljati na koji način sad to predstaviti, da ne bude baš kopija ili da ne bude neka redefinicija, a da se nešto te secesije ipak u radu nađe. Izložba likovne udruge Alma Artemis Zagreba, možemo reći da već nekoliko godina gostuju u Krapini. Evo, raduje nas da se to dogodilo po peti puta u ovom prostoru male dvorane, Pučkom otvorenom učilištu. Meni je ponekad draže da se izložba tu otvori, jer je ta dvorana daleko prometnija nego, nažalost, galerija. Evo, raduje da smo na neki način dobri domaćini, jer da nismo umjetnici koji ovoga rade u Zagrebu i djeluju, ne bi dolazili k nama u Krapinu. No, obostrana je korist da mi upoznamo njih, da oni upoznaju nas, a evo, raduje je, mislim, taj njihov pristup da uvijek imaju jednu temu, a toliko različitosti u toj temi, pa onda to oduševljava nas koji se ne bavimo time, pa smo ponekad, ja mislim, i malo ljubomorni zašto neko to tak može, a drugi ne, ali treba probati i uživati ne samo za sebe, nego i za druge. Pučko otvoreno učilište Krapina u svojoj, pa možemo ju nazvati maloj galeriji, organiziralo je jednu izložbu u suradnji s jednom udrugom iz Zagreba. Evo, s udrugom Alma Artem mogu se pohvaliti da surađujemo već 5 godina. Evo, ovo je 5. tradicionalna izložba ovdje u našoj maloj dvorani Pučkog otvorenog učilišta, odnosno u maloj galeriji, kako je mi znamo zvati. Suradnja je vrlo dobra i umjetnice vrlo rado dolaze k nama u Krapinu. Evo, tradicionalno svake godine dolazimo u Pučko otvoreno učilište u Krapini i imamo izložbu ovdje. Ove godine smo došli, radimo uglavnom, izložbe su nam uvijek tematske, nađemo temu koju ćemo obraditi. Ove godine tema ove izložbe je cvijeće kroz secesiju. Predstavljamo se, naziv izložbe je Ukraden cvijet iz secesije. Slikali smo prema toj temi, eto tako, zajedno, da bi zajedno slavili ljepotu cvijeća u njegovom okruženju. Sama udruga koliko ima članova, da li rade kroz neke sekcije? Ima nas oko 20-ak, dosta smo aktivni, imamo likovne radionice, pripremamo izložbe, dosta smo prisutni u Zagrebu na izložbama, eto tako, evo i u Krapinu dolazimo. Sutra ujutro bude temperatura negdje oko 4 stupnjeva Celzija, po danu bude došla do 18, a dan bude lijep i sunčan i puhal bude blagi južni veter. Dragi moji, s obzirom da je situacija takva kakva je, nemremo se neke puno pomoći, samo moram apelirati na vas da se čuvate i pazite. I budite mi zdravi, mladi, lijepi i veseli. Vidimo se sutra u 3:48 i lučite nas. U očima